Moram vam reći istinu, podijeliti najtajniju tajnu. Ja sam služio snježnoj kraljici. Tjerala me da činim grozne, ponižavajuće stvari. Orm, idi među ljude i nađi mi nasljednika meštra Vegatra. Može, dovešću vam malog. Da sam doveo Gerdu u palaču snježne kraljice, ubila bi je. Savladala te je cura. Bilo ih je dvoje, iznenadili su me. Što radiš? Pogodila si me u facu. Luta? Magniju! Na putu smo preživjeli mnoge pustolovine i postali pravi prijatelji. Orm, jesi dobro? Jesam. Pusti me na miru. Opasnost je vrebala na svakom uglu, no to nas je zbližilo. Prvi put u svom jadnom životu osjetio sam da se mogu promijeniti, prestati lagati, da mogu postati junak umjesto jadnog trola. Do kraja puta, kad smo stigli do palače snježne kraljice, shvatio sam da više ne mogu služiti. Ovaj trol ovdje izdao te je i neće se nikad promijeniti. Nije ti prijatelj. Zauvijek će ostati plašljivi trol. Orm! Zovem se Orm! Bježi! I ne zaboravi na čarobno zrcalo! Konačno je stiglo doba vječnog mraza. Što smo očekivali? Snježna kraljica je neuništiva. Gledali smo smrti u oči. Da nije bilo Gerde... Što? Što je ovo? Nemoguće! Tog sam dana odlučio da nikad neću nikome reći da sam služio snježnoj kraljici. O, sveto jezero, molim te, neka ovo bude moja posljednja laž. Obećavam, više nikom neću lagati. Nikad. Snježna kraljica 2. Draga Gerda, Orm je. Kako život? Samo da provjerim. Živim s bakom. Opet je ona stara od kad smo je odledili. Još samo malo i šal je gotov. Jesi li ponosan? To nije čarapa. O, čarapa? Malo slabije pamti. Slušaj, pogledaj me. Upamti što sam rekla, Orm. Jako je važno. Da, svrati u banku. Ne, kupi karte za koncert. Valjam se u lovi. Ovo je rudnik, ne pješčanik. Daj to vamo. Evo. Šef me promaknuo i šljaka mi je fakat cool. Hej! No najvažnije, mogu se osloniti na frendova. Pazi! Drškovica! O, dopustite mi, gospođo. O, da, život je dobar. Bio jednom sretni trol. Nije znao što je pol, jer je bio... Pa Orm, što ćeš učiniti? Izbacit ću pola kamenja. Aha, a kako ćeš platit kredit za kuću? A što ćeš s obećanjem koje si dao baki? Hej, Rahat, može pomoć, Rista? Pa opet si ih pretrpao. Opasno je. Gle, ako bude kakve frke, reći ću da sam ja kriv. Može. Dobro da još postoje momci poput tebe. Trebali bi ih rasteretiti, Orm.
Evo. Jel bolje? 1, 2, 3. Idemo! Stani! Ma gdje ćeš ti? Idiote! Stani, što to radiš? Dođi, tata, dođi tu! Orm! Dođi! I sve ide ko po špagi ovih zadnjih nekoliko dana. Čini se da im je tamo baš dobro. Ne sviđa mi se. Ne znam zašto, ali voljela bi ga vidjeti. Hoćeš nas odvesti? Ma što ti je? Gerda, pa napisao da je dobro. Vjerujem intuiciji više nego njemu. Nešto ne valja. Poslušajte što piše dalje. Kolica su smrskana. Tračnice su pretvorene u hrpu željeza. Pola grada upalo u rudnik. U mom uredu je rupa. Šteta je veća od tvoje godišnje plaće. Donijet ću svoja kolica i srediti tračnice. Pola grada je onako radi u rudniku. Sad samo izađu iz kuće i na poslu su. Hej, pozdrav ljudi! Gubi se, Orm! Ali kako ću baki kupiti kartu za koncert? Kartu za koncert? Daću ti ja za kartu. Evo i za kofice. I za parking. I za babysitting. Dvije karte, prvi red. Koliko? Za vas besplatno, gospodine Arog. 2 karte, molim. Za prvi red. 5 talira. 5 talira. A 5. red? 4 talira. Ej, miči se! A 30. red? 3 talira. A dajte mi recite za 56. red, kako bi bi... Hej, stric Erik, moš mi stavit 5 talira na račun, a? Što? Mislio sam da si došao platiti kredit, Orm. Vrlo rado, ali rata je opet narasla. Trebao si bolje paziti na tekst u fusnoti. Gle, stric, danas sam našao žilu. Fakat, dragulji su ko šaka. Stvarno. Neki ko moja glava. Kao tvoja glava? Koliko ti treba? Samo 5 talira, molim. 1, 2, Bila ih je hrpa. 3, 4, Toliko da napuniš stadion, da igraš nogač s njima. 5. Au, joj, mogu samo, joj, možda sam malo pretjera. Možda neko šaka. Au, okej, u redu, šalio sam se. Jako smiješno.
Jesi sad sretna, piranjo jedna? Piše da si dužan 3 rate. Banka nije sretna. Mogao bi ostati bez doma, Orm. Orm. Živjet ćeš na kolodvoru. Rahat, posudiš mi 5 talira do plaće? Njegova visost, kralj svih trolova, izdao je dekret. Naš kralj poziva sve trolove stari od 17 godina da danas dođu na glavni trg i bore se za ruku njegove lijepe nečakinje, princeze Maribel. Kako to mislite, bore? Koja su pravila? Onaj tko se dokaže. Orm, idemo, zakasnit ćemo na posao. Čekaj, nisam čuo. Hoću čut pravila! Pravila? Otpustit će nas. Oženit će princezu Maribel i dobiti pola kraljevstva. Pobjednika natjecanja će izabrati narod. Daj ne cmolji, otpustit će nas. Otpustit će nas. Gle, ako te neko pita, boli me zub. Da se nisi usudio zakasnit ni tren. Otpustit ću te! Neću zakasnit. Kamo ćeš? Bok frari, voljno. Hej, ja sam kandidat. Kandidat, zar ne znaš čitat? Čujte, jel vas mogu samo nešto pitat? Imaš 3 sekunde, kreni. Zanimaju me pravila. A što će šljakeru poput tebe pravila? Ne! Samo naprijed, gospodine Arog. Ovo je slobodna zemlja! Onda idi, budi slobodan. Ovo je protuustavno. Ugodan dan, gospodine Arog. Ajde, stari, natrag u rudnik! O, ne. Lokum! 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 Nisam ja. O, Orm, trebaš nešto? Možeš spustit most, kasnim na posao. Ne mogu, vidiš onaj brod. A tu se ne smije parkirat. Za budućeg princezinog muža pravila ne vrijede. Molim? Ali nisu ga još izabrali. Sve se već zna. Zar si ti pao s Marsa? Prije mnogo godina naši su preci u ovim drevnim pećinama iznjedrili naciju, začetu u idealu slobode, vjerujući da su svi trolovi stvoreni jednaki. I zato vam ja, Arog veličanstveni, obećavam, dragi sugrađani, da ako izaberete mene... A ako ne? Tko je to rekao? Pardon, čekaj. Mladiću, kamo ćeš? Stani! Oprosti. Štoj! Držte ga! Evo što ćemo. Pored kioska, ako vidite kakve patke, predaleko ste. Kamo ćete? Onda ti on meni kaže, ne možeš tako... Oprostite, pardonček, oprostite. Oprostite, pardon. Aj, au, jau. Eno ga, brzo na obalu! Iznenađenje! Spija!
Aha. O, ne, posao. Kasnim. Uspjeli smo. Možeš se opustiti, Orm. Ali stigao sam, šefe. Što ne valja? Otpušten si. Odgovarao si krivom vitezu. Mislite na Aroga? Otpušten sam jer sam mu se obratio? Ej, svježi kristali, najljepši na svijetu. Dajte da vidim. Ej, Orm! A? Iseljenje. Dužni ste 3 rate. Ljenimo vam kuću. Morate iseliti sutra. A? Evo ga, Luta. Jesi sad sretna? Poslušan si, poštuješ pravila, šoti. A prije nepunih godinu dana bio si desna ruka Snježne kraljice. Začepi, učini to za djeda. Laži. Reci da si porazio Snježnu kraljicu i princeza i dvorac su tvoji. Nemoj ni pokušavat, ja nisam isti. Ali svijet je isti, Orm. Vladaju oni slovom. U pravu si. Neće me pustit bez oklopa. Karte. Nisam kupio karte. Što? Koncert? Baka? Ajde, mali, reci Možda je mi. zaboravila. Vaka. Pozdrav, Bako! Moj tlak. Što mi radiš? Radim sve više na sebi, trudim se, čitam. A nema veze, pospremam kuću. A, to će potrati. Stvarno, Pa kad je prašnjavo? stvarno. Dobro očisti, alergije i to, znaš. Potpuno sam zaboravila. Nema vremena za nikako pospremanje, ne! Ne? Ne! Ali imamo, kako ne? Nema. Umjesila sam tijesto i moram znati tko će peći pitu. Pitu? Skoro me srce. Aha. Mislim ono, znaš, zbog pite. Ispeci pitu. Šteta da propadne. Aj, daj, mali, nemoj se ti meni rugat. Nisam ja oduvijek bila ovakva stara baba, znaš? Ne tako davno. Jedan se princ zatreskao u mene. Bilo je mrako. Da. Što se to događa? Tko je to? Van iz mog dvorca! Van! Gubi se van! Da, znam, Pričer stariji je otkazao svadbu jer mu se nije svidio tvoj prljavi ples. Što? Već sam ti ispričala tu priču? Da, prvih 200 puta je bilo čak fora. Što mi je? Joj, Orm, požuri, zakasnit ćemo. Zakasniti gdje? A što misliš gdje? Na koncert. Na koncert? Bili smo sinoć, Bako. Bili smo sinoć, stvarno? Je li bilo dobro? Dobro, odlično. Posebno ona pjesma. Sjećaš se? Poludila si.
Orm, što je to? Nisi platio kredit. Kredit? Kakav kredit? Daj, bako, zaboravi, sve sam smislio, ne brini. Uskoro će živjeti u dvorcu. Draga Gerda, u ovom svijetu laži fakat bole, ali istina još i više. Obećao sam baki, ali sad nemam pojma. Žele oklop? Dobit će oklop. Odlično. Bio jednom jedan trol i svi su ga voljeli, jer je taj zgodni trol. Bila je tu prije sekundicu. Ili nije? Gdje mi je kuhača? Posenilila sam. Gdje su li stvari? Susjeda, posudiš mi tavu? Ma naravno, tamo dođi. Da! Orm? Kog si se vraga umaškarao? Meći se s puta, prosta pučanko! Orm, moram prosjati brašno, daj! A ja moram oženit princezu. Orm! Šta buljite, bitange? A, može. Zadrži kusur. Da, gospodine! A tko si ti? Tko sam ja? Tko si ti? Ime, čin, serijski broj. Taj! Takni me još jednom i možeš se pozdraviti s tom svom facom. Molim vas, gospodine, imajte milosti. Moja dječica su gladna, žena nije pokošena, stoka nije preorana. Dobro, nek ti bude, crve. Al daj se saberi. Rekao sam, daj se saberi. Gledam te. Valjda nećemo zakasniti. Joj daj, ako je pola Ormova pisma istina, neće biti nikakvih problema. Mislim, bit ćemo na praznicima. Alfida!
Moj djed je prelazio most preko čarobnog jezera. Kad odjednom pred njim se iz mraka stvori smrdljivi opaki ork. Moj je djed udario orka i bez straha skočio rogatom čudovištu za vrat. Kad odjednom... Jel tvoj djed umro? Nije, vaše visosti. Moj je djed uzeo svoju sjekiru, te opalio tog monstruma po glavi i ogulio mu dragocjeni rubin sa čela. Kakav neobičan i nevjerojatno vrijedan kamen. Mogu li ga vidjeti? Što sam propustio? Ujače, general Arog je pričao priču o djedovu veliku rubinu. Mislim pothvatu. Zakon. Pa, da više ne duljim, gospo moja. Znači, imamo princa riješeno. Ajmo jesti. Sekundicu, molim. Vaša visosti? Breši. Tko je to? Tko si ti? Vitez! Ja sam Vitez Orn. Za razliku od ovog tu luzera, ja se ne moram skrivati za svog dede. O, stvarno? A kakav si ti to herojski čin učinio u tom odijelcu? Jesi istu kao jaje? Zapravo, ja sam probio portal Snježne kraljice. Ti? Ja. Zar tebi ništa nije sveto, ludo jedna? Moj je djed slomio 100 sjekira i nije uspio probiti taj ledeni portal. Aha, znači to je bio njegov kostur na ulazu. Ajde. O, ne, trolovi. Jadnici. Pokušavali su se spasiti do samog kraja. Ostali su iza zida. Portal ledene kraljice pretvorila je grad u led. A, sad je nema. Trebali bi ga srušiti. Bez brige, sve će biti u redu. Taj me fulanac nije zaustavio. Ustao sam i nastavio prašit po portalu. Pomalo je popuštao pod mojim snažnim udarcima. Bilo je teško, ali kao pravi trol nisam htio odustati. Odustanimo. Ne želimo završiti poput ovih tu. A onda sam zadao odlučan, konačan udarac. Pomislio sam, kraljice nema. Ja ću riješiti stvar. Tako je i bilo. Odledio sam sve trolove, uključujući i našega hrabrog kralja. Što sam propustio? I tako je tajanstveni vitez veličanstvenih leđa ušao u povijest. Laži, same laži! Izbacite tog štakora! Još bolje, uhitite ga! Znači, on je stvarno vitez veličanstvenih leđa? Princezo, doista mislite da je ovaj tu mišljenko sposoban za takvo junaštvo? Zašto je onda šutio kao zaliven cijelu godinu? Zašto je to skrivao od nas? Ima pravo. Zašto si šutio? O, visosti, postoji jednostavno objašnjenje. Samo Šutio sam jer... Šutio si jer si služio Snježnoj kraljici! Ne mogu vjerovat, otkud ti takva ideja? Slušajte, društvo,
Nisam se mislio hvaliti svojim junaštima, no kad me već tjerate... Ja sam porazio Snježnu kraljicu! Ubio si Snježnu kraljicu! Gomila budalaština! Hvala! Generale, dosta! Ali visosti, nije valjda da mu vi vjerujete, ha? Narod će odlučiti valja li mu vjerovati. Nastavi, viteže! Ispričaj nam svoju priču. Bilo je tako hladno da su čak i sige imale sige. Kad tamo, Snježna kraljica, samo ona i ja, oči u oči. Zar ti nisu pomogli prijatelji? Aha, da, sad kad si spomenula, bila je ta jedna cura. Kuhala je, čistila, prala veš i tako. Gdje sam ono stao? Snježna kraljica je stala tu gdje ste vi, princezo. Vidio sam prolaz, uletio i onda je zagrlio, rastopila se i Bokić kraljice... Živio veličanstveni Orm! Gerda! Odlučio sam, Orm. Narod bira tebe. O, da sam ti barem otac. Evo ti ruka moje nečakinje. Što? Visosti, preklinjem vas. Razmislite još jednom. Princezo, taj trol je običan lažov. On barem prepričava svoje pustolovine, a ne djedove, generale. Dajte malo lakše, ljudi! Gerda! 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 Super da smo došli. Vuk ipak ne mijenja čud. Što ako treba pomoć? Pomoć? Nakon što te onako izdao? Gerda, pričekaj, moramo popričat. Nemamo mu što reći. Vi idite, stići ću vas. Što Gerda. hoćeš, Orm? Da ti skuham večeru? Ili da ti možda operem čarape? Nisi to trebala vidjeti. Orm, nisi se nimalo promijenio. Nisi ni ti. Niko te nije tražio da dođeš. Sad ćeš okriviti mene? Da, kad guraš svoju nosinu svugdje. Pravi se javio. Pa dobro, reci svima. Hej, ti si ih spasila, dobro, ajde. Reci da je Orm radio za Snježnu kraljicu. Nek me raščetvore i to će biti to. Nisam zato došla. Orm, dušice, posvuda te tražim. Dođi, moramo razgovarati. Ispričaj mi malo o tom blagu. Čini se da ne treba našu pomoć. Da, odvratno blebetalo. Hladno mi je, Kai. To se diže siverac. Orm, naša kuća je... Zaboravi kuću, bakice. Ženim se za princezu i sad se selimo u dvorac. Ne šališ se? Ne šalim se, bako. Od sad živiš u dvorcu. Dođi, idemo. A naše stvari? Imat ćemo bolje stvari, kraljevske stvari. Milostiva? Prošlo je 100 godina, ko da je bilo jučer. Kralju, ovo je moja baka. Nekako si mi poznata. Znamo li se mi od nekud? Zar sam se toliko promijenila? To si ti! Naviknite se.
Orm ljubavi, blago koje si mi obećao pokazati. Poslije, bako, jesam održao obećanje ili što? Dvorac je samo tvoj. Ajde. Što je to? Spasi me! Imam te! Što sam propustio? Visosti! Što je bilo? Gdje je Maribela? Spustio se sjeverac i vuš! Sjeverac? Ona iz Snježne kraljice? Mislio sam da je mrtva. Ja isto! Pa, onda je ubi ponovo. Maribel mi je poput kćeri. Moraš mi je vratiti. Ne znam jel mogu, visosti. Ne znaš. Pa dobro. Maribel će se udati za trola koji zna. Visosti! Visosti! Krivo ste me shvatili! Okupit ću vojsku i spasiti princezu! Visosti! Dakle, ponovit ću još jednom. Onaj koji spasi princezu postaće njen muž. Ja ću dati sve od sebe, vaša visosti. Zamolit ćeš djedu da ti pomogne? Ne! Ovo je prilika da izađem iz njegove sjene. Trenutno si glavna faca, smrade, no uskoro će tome doći kraj. Misliš porazit Snježnu kraljicu s tim? A gle, Rudarčiću, svakako je neću grliti do smrti. Grliti? Ha! Grliti? Nastavite, malo ću prošvrljati. Draga Gerda, možda se čula, Snježna kraljica je živa. Ne sekiraj se. Ovaj ću je put ja grliti. Moš me samo osjetiti kak se koristi zrcalo. Čekaj, fakat! Moram ga prvo uperiti u nju i onda je grlit. Kažem, jo, da, paca sam, opla, da, jesam, da,
Mir žgoljo! Naravno, Gerdino zrcalo. Kako sam mogao zaboraviti? Hej, ustani ljenčino jedna. Vrijeme je za vježbu. Kako ćemo prijeći na drugu stranu? Napravit ćemo most od onog hrasta. Ne, da ne bi. Hrast je naš. Prvi sam ga vidio. Moje! A jel? Ožda ormjerimo snage. Opa! Zgodan i pametan. Upravo tako. Čekaj malo. Ti 100% ne znaš da sam trenirao u rudniku. Pazi se ove šake koja šora. Ha, sad ćeš vidjet što je šaka. Upalilo je! Hvala za prijevoz, Micek. Što će mi most dovoljno razljutit Aroga. Sljedeći... Što? Frka vas je, a? Okej, može. Prijeđimo na plan B. Spremni? Sretno vam bilo. I pi! Baš ti zgodan. Gle kako maltretira svoje vojnike. Na X, vojnici! Pi, 2, 3, 4. Pi, 2, 3, 4. To je najbolje što znate, luzeri. Ajmo, curice, malo života. To. Ne znam ja, je istina da voda ta je odvratna. Sretno ti bilo, Arog. Možda most nazovu po tebi. Brže malo. Neko je drpio zrcalo. Gdje je? Aha. To je bio sjevernjak. Ko drugi? Kako ću sad pobjediti snježnu kraljicu? Znam. Gerda, snježna kraljica je živa. Ne mogu je pobjediti bez tebe. Čekam te kod crne stijene. Ali Gerda ne smije vidjeti trolove luta. Hej, ne! Hej, fuj to, ne! Fuj! Ajde! Leti! Još samo da riješim Aroga i princeza je moja. Orm? Generale... Što je bilo, Orm? Jesu te napali? Da, imao sam napad panike. Dobro. Moja takozvana vojska dala petama vjetra. Možeš si mislit, ratnici,
Pa oni ne znaju kojim glavu nosi. Gle, sad je samo važno spasiti Mirabel. Pusti mi nos, može? Možda jesmo neprijatelji, generale, no zbog princeze. Evo, pružam ti ruku. Hej, ti bi mogao znati prečac do kraljičina dvorca. Okej, mi smo tu. Najkraći put je ovuda. Ovo je opasno područje. Nema frke, generale. Područje poznajem kao svoj džep. Idemo, vojnici, ustajte! Slušajte naredbe! Gle, stiže nam poruka. Ja ću je! Ja ću je! Ja ću je, ne brinite! Snježna kraljica je napala orma. Čeka nas kod crnih stijena. Sve ide prema mom planu. Maribel, spasio sam te. Prostak jedan, ništa prije braka. Jedan poljubac dušice. Ne, rekla sam ne, dušao. Orm, Generale? oženit ću Maribel. Ma naravno, odmori se za veliki dan. Aj. Orm! Erik, zašto si pobogu pošao s Ormom? A nisam mogao pustiti nečaka da umre. Dužan mi je. Ustajte! Mama? Tata, gdje je Orm? Reci. Nema ga od jučer. Zar je otišao sam? Ne, imao je i kartu. Uzeo je kartu i ostavio vas da se smrzavate? Iz tvojih usta zvuči grozno. Morat ćemo bez karte. Idemo! Ali kako ćemo? Pratit ćemo obalu. Stavi ovo oko vrata. Ugrijat ćete. Toplo je. Trolovi. Orm! Ali crna stijena je još malo sjevernije. Možda još nije stigao. Jako je hladno. U luku! Može, u luku! Orm! Oh! Rat je rat, luta. Kužiš? Što sam drugo mogao? Provjerit ću. Možda ugledam Gerdu. Sve to da ti ne bi oženio princezu? Ako ne vjeruješ, pita njegove prijatelje. Bilo je malo čudno. Mislim, nije ni poznavao Mirabel i odjednom se odlučio njome oženiti. Hvala. Zašto to radi? Da bi postao kralj,
Zato. Gusarskog mi blaga! Ne gubimo vrijeme na izdajicu! Diži jedra! Gerda! Gerda, ovdje sam! Okreni se! Što to radiš? Stani! Vrati se! Ne slušaj Aroga! Zašto je lagao? Nisam htio lagati, ali jedino tako mogu opstat, Gerda. Svijet nije fair! Valjda je zato to napravio. Svijet je onakav kakvim ga učiniš. Molim te, vjeruj mi, Gerda. Ne želim ga više vidjeti. Dobro, idi! Ormu ne treba nitko! Pobjedit ću snježnu kraljicu sam! Kao i ranije! Nek ti bude! Luta, vrati se! Ma, dobro, idi. Izdajico. Bio jednom sretni trol, nije znao što je bol. Moš si mislit. Svi su me napustili. Potpuno si u pravu. A? Svijet nije fair, Orm. Boli kad prijatelji postanu neprijatelji. Da, ali dijelom sam i sam kriv. Glupost. Moramo ih zaustaviti. Ako Arok prvi dođe do Mirabel i uspije spasit, tvoja baka neće živjeti u dvorcu. Ali ja ti mogu pomoći. Da, baš. Pitaj i vidjet ćeš. Ja nisam običan odraz. Stvarno? Aha. Pomozi mi. Stvaran si, kao što vidiš. Otkud ti taj plašt? Maznuo si ga snježnoj kraljici. Još uvijek ne shvaćaš, genije. Snježna kraljica ne postoji. Ko si ti? Zovi me Snježni kralj. More se ledi! Gotovi smo. Umrijet ćemo! Hvala. Diži jedra! Punom parom naprijed! Idemo! Hej, kralju! Pusti moje prijatelje! Ili što? Uspit ćemo! Opaliti iz topova! Gusarskog mi blaga! Napunite katapult! Prestani odmah! Boli, ha? Vidiš kako se teško borit protiv sebe, Boli! Ne, Orm, bolje će! Gle, još jedna! Ljudi, pripremite se za udar! Ne u nos!
Svaka čast, Mornaru. Da, da. Pretvorit ću tvoje prijatelje u ledene skulpture. Naučit ću te da voliš sebe. Nema šanse, ni snježna kraljica nije uspjela zaledit Gerdu. Prevareno srce se lako smrzne, Orm. Neće ti vjerovat, a tebi kao hoće. Jer mi smo jedno te isto, ali ti si običan odraz. Običan odraz, ha? Možda sam i bio odraz, kad si dao obećanje. Al koji od nas sad izgleda kao odraz, ha? Mjesečina prolazi kroz tebe. Zbogom! Čekaj! Neću ti to dopustiti! Sjevernjak se uputio tamo, prema palači snježne kraljice. Izbaci skije! Super! Zaboravila sam ih spomenuti. Što ćemo sada? Zatvoriti oči. Uspjeli smo! Da! To! Nauči me to! Nadam se da ti to nikada neće trebati. Gerda! Što se događa? Gerda! Gerda! Jel me vidiš? Gerda! Ovaj će dan ostati dugo u našem sjećanju i bit će zapisan u povijesti. Pobjedit ćemo! Samo hrabro naprijed! Vali! Unapad! Pali!
naše pretke! Princezo! Generale, mora da sam zaspala. Maribel. Gerda, u pomoć. Orm? Gerda, poslušaj me, ne prilazi mu, to nisam ja, prevarit će te. Gdje je Snježna kraljica? Opet radiš sa nju? Natjerala me, ona natjerala me. Ne, on je varalica, Gerda, ja sam Orm, ja, zaledit će te, čuješ li me? Što je bilo? Što ti je učinila? Jesi dobro? Hladno mi je. Uzmi mene, moj život, pusti je na miru, miči šape s nje. Gerda, ti si mi najvažnija na svijetu. Ne! Stani, stani, stani! Ne, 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 ne! Kako to da uvidiš vrijednost nečega tek kad to izgubiš? Sve si ih smrznuo. Točno, ali nisam ja, već ti, Orm. Jedna laž, pa druga, bez obzira što si na jezeru obećao da nećeš. U mom se svijetu drži do obećanja. Dok ja rastem, ti se smanjuješ, prijatelju. Šta je ovo? Tvoj novi dom. Uživaj. Pusti me van, luđače! Konačno je sve na svom mjestu. Baš je krasno da ste svi našli vremena da me posjetite. Dirnut sam. Hej! Usput, moja kuća je tvoja kuća. Pusti ih na miru, meće jedno. Tišina! Zabava će uskoro početi. Danas ste baš ljubki, princezo. Može savjet, generale? Pripazite na ženicu. Netko bi je mogao ukrasti. Ti nisi troll, ti si goblin. Ne obraćate pozornost. Grijte se toplinom vaših srdaca. Začepi gubicu. Gospo, dijeli nas ledeni jaz. I ne očekujem oprost. No, tko zna, možda se bolje upoznamo u godinama koje slijede. Dugim i hladnim godinama. To sam učinio. Bio jednom sretni trol i je znao što je Bog, jer bio je iskren on. Iskren. Iskren? Majčino zrcalo. Ne, nisam ja. Što? Ja sam? Valjda jesam. Počela sam strašno zaboravljati. Baš sam glupa starica. Bako! Nisi ti, ja sam. Nemoj plakati. O, ti si kriv? Da, glupirao sam se i slučajno... O, Orm, dušo, hvala. Uvijek reci istinu. Hoću, bako. Istinu? Nisam rekao istinu. Snježni kralj se rodio iz laži. Bio sam tako sebičan. Htio sam postati netko.
biti više nego što jesam. Pa sam lagao, iznevjerio prijatelje. Oprosti, Gerda, ja sam lažljivac! Slobodan sam! Orm, ali kako si? Stani! Ne dam ti svoje prijatelje! Rahat, nisam ja zagrlio snježnu kraljicu, Gerda ju je pobjedila. Kako se usuđuješ? Lokum, pobjegao sam da ne uvidiš da sam ništa bez Gerde. Čuješ me? Ne! Ekipa, lagao sam vam, jesam htio biti netko! Lagao sam da pobjedim na natjecanju! Stvoreni ste jedno za drugo, a ja sam vas htio rastaviti! Vraćaj se! Stani! Gerda! Stani! Začepi moraš dati istinu! U mom životu najvažnija je baka! Misliš da više nikad nećeš izreć nijednu laž? Neću! Ne! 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 Što si učinio? Što se događa? Gdje sam? Služio si snježnoj kraljici, izdajniče! Zbog tvojih postupaka, snježni kralj umalo je opet zalenio cijeli grad. I to sve zbog tebe! Kraljevstvo će dati sve od sebe da dobiješ što si zaslužio. Kakva god bila kazna, prihvaćam je. Svi znamo da si imao važnu ulogu u savladavanju snježne kraljice. No, to je ništa u usporedbi s tim što si sad učinio. Savladao si samog sebe. Nego, tko je od vas savršen? Možda nismo lagali poput njega, no nitko nije bez mane. Neki su od vas pohlepni, neki tašti, a neki naprosto zli. No Orm je nadvladao svoju najveću manu. Kome je to od nas uspjelo? Ovo je spomenik podsjetnik svakome trolu. Potaknut će nas da budemo junaci svojih života. Zbog toga ne moramo ići na kraj svijeta i boriti se protiv ledenih čudovišta. Dovoljno je suočiti se s vlastitim demonima. Mogu li ti čestitati, rudarčino? Roza, moram ti priznati, samo što ne padnem u nesvijest. Sve ove godine nisam se usudio reći što oduvijek osjećam, no tvoj me je unuk nadahnuo. Ako nije prekasno, hoćeš li mi biti žena? Stvarno? Orm, bio sam pohlepan. Zaračunavao sam ti previsoku kamatu. Smatraj da si otplatio svoju kuću. Evo. Jubi! Bako! Kuća! Zauvijek je naša! Nešto sam propustio? O da, i tekako. Pristala sam. Budi muškarac. Bako, što se događa? Orm, čini se da se ipak selimo u dvorac. Ne, mislim da vama treba malo privatnosti. Odoh ja. Oprosti, Gerda. Čula si da sam rekao da mi nisi najvažnija. Čula sam, Orm. Pogriješio sam. Bar sam blesav. U redu je. Napravit ćemo mi čovjeka od tebe.
Glasove posudili Željko Duvnjak, Jasna Bilušić, Nina Kraljić, Mirela Brekalo, Goran Malus, Branko Smiljanić, Sanja Hrenar, Ivan Glovacki, Luka Peroš, Ranko Stojić, Ozren Grabarić, Monika Mihajlović, Pero Juričić, Ljubo Aleksandar Dragović, Jelena Kuljančić. Prijevod i adaptacija Ivona Filipović-Grčić. Redateljica dijaloga Ivana Vlko-Wagner. Tonski snimatelj Goran Kuretić. Obrada i produkcija Duplikato Medija. Distribucija Blitz Film i Video.